Samojedi su jedna od najprepoznatljivih pasmina pasa na svijetu, poznata po svom pahuljastom bijelom krznu i prepoznatljivom osmijehu. Prvo, samojedi potječu iz Sibira, gdje ih je pleme samojeda koristilo za čuvanje sobova, vučusaonica i grijanje ljudi tijekom hladnih arktičkih noći. Drugo, njihova gusta, dvostruka dlaka ne samo da štiti od ekstremne hladnoće, već i reflektira sunčevu svjetlost, spriječavajući pregrijavanje čak i tijekom intenzivne aktivnosti u snježnim uvjetima. Treće, samojedi su poznati po svojoj blagoj i prijateljskoj prirodi, rijetko agresivno laju. Vrlo su društveni i savršeni su za obitelji s djecom. Četvrto, osmijeh samojeda je prirodni izraz lica koje pomaže u sprječavanju smrzavanja sline oko usta na niskim temperaturama, što je izuzetno važno u njihovom izvornom staništu. Peto, samojedi su izuzetno inteligentni i energični. Stoga im je potrebno puno vježbe i mentalne stimulacije. Bez toga mogu postati tvrdoglavi i dosadni. Ovi psi privlače pažnju ne samo svojim izgledom, već i svojom jedinstvenom osobnošću i odanošću.